Nova tema. Ispituju Amerikance. Kažu, Boga vam, cijeli Balkan možda vodi kartel i mafiju ratnih zločinaca, i to i Hrvatska, i Bosna, i Srbija, i Crna Gora, i Albanija, a vi ništa o tom ne znate. Nego koliko Amerikance u Hrvatskoj plaćaju karteli Hrvatske, Bosne, Srbije, Crne Gore, Albanije. Da su američki dužnosnici i vojnici u Hrvatskoj već godinama na platnim listama narkomafije Hrvatske, Bosne, Albanije, Crne Gore, što bi moglo biti moguće. Jer kako to da oni ništa ne znaju o vladavini kartela i ratne narkomafije? I kako to da ne znaju da Tuđmanova vojska trgovinom droge financirala svoje ratove? I sigurno su Ameri tu dileri, sigurno su američki vojnici i dužnosnici koji su već možda oko 13 godina u Hrvatskoj, oni su sigurno narkodileri ili ih barem plaćaju isti.